Da, tako su nas naši dragi prijatelji Sir kulture uveli u ovu našu svečanu sjednicu. Dame i gospodo, poštovani gosti, cijenjeni uzvanici, meni je velika čast, veliko zadovoljstvo što vam mogu poželjeti dobrodošlicu na svečanu sjednicu Gradskog vijeća grada Jastrebarskog. Unaprijed se ispričavam zbog radova koji evo još nisu završili, vidjeli ste to i ovdje na samome ulazu, možda će nas malo ometati. Iskreno, cijela godina nam je bila ovakva.
Kamo god se okreneš, nešto smo radili, nešto popravljali, nešto obnavljali. Znate kako se kaže, u radu je spas. Stoga predlažem da ne duljimo, već da se odmah bacimo na posao. Red je da svaki svečani događaj poput ovoga započnemo himnom. Pa, našo je Maji Volarić i Robertu Prežgaju koji su nam izveli hrvatsku himnu. Davno smo naučili nakon himne se ne plješe, ali Maji i Robertu, molim vas da zaplješimo. Sjajni mladi ljudi, sjajni glazbenici. A i dobro je da ugrijemo dlanove, treba će nam večeras. Da bismo svi mogli raditi i stvarati u slobodnoj Hrvatskoj, najveća zasluga naravno ide hrvatskim braniteljima, od kojih su mnogi položili svoje živote kao zalog slobode naše domovine i našega grada. Stoga im odajmo počast i zahvalnost minutom šutnje. Neka im je vječna čast i slava. Vrijeme je da se vratimo na naš dnevni red, odnosno na naš dnevni rad, a sljedeća točka je pozdrav uzornicima, stoga mi dopustite da pozdravim nazočne. Zastupnika u Hrvatskom saboru, predsjednika Socijaldemokratske partije Hrvatske, Peđu Grbina. Zamjenika župana Zagrebačke županije, Ervina Kolarca. S nama su i gradonačelnici grada Kutjeva, Josipa Budimira sa suradnicima, grada Ozlja, Lidiju Bošnjak sa suradnicima, grada Samobora, Petru Škrobot, grada Valpova, Matka Šutala, te zamjenika Marka Barišića, grada Klanjica, Zlatka Brleka, grada Ogulina, Dalibora Domitrovića, grada Kastva, Mateja Mostarca, grada Iloka, Marinu Budimir, grada Hrvatske Kostenice, Dalibora Bišćana, grada Raba, Nikolu Grgurića. Isto tako, potpredsjednika Hrvatske obrtničke komore, Antuna Trojnara. Pozdravimo naravno zajedničkim pljeskom i načelnike općine. Brdovec Alena Prelca, Draganić Anicu Domladovac, Jelse Nikšu Peronju, Klinča sela Miljenka Vučkovića i predsjednicu općinskog vijeća Gordanu Juranko, Krašića Josipa Perkovića Fajnika, Mače Mladenku Mikulec, Pisarovina Tomu Kovačića. Zatim Žumberka Zdenko Šiljak,
Kamanje, Damira Mateljana, Plaški, Peru Damjanovića, Vela Luke, Katarinu Gugić i brojne suradnike, Lumbarda, Mariju Klisuru, Šentjernej, Jožu Simončića s podžupanom. Isto tako pozdravimo i predsjednicu Gradskog vijeća grada Pregrade, Vesnu Petek, gospođu Mirjanu Zubak iz grada Zagreba. Isto tako dopustite mi na početku da pozdravim, a onda ćemo pljeskati, dobro ste krenuli, ali onda ćemo pljeskati, dobitnike gradskih priznanja i nagrada, županijske gradske vijećnike, bivše gradonačelnike Mihajla Zmajlovića, Borisa Klemenića i Stjepana Bakšića, dekana Jaskanskog dekanata Miroslava Lesičara, župnika Filipa Marića, Marijana Jeftimova, Stjepana Halužana, Ivana Vučaka, načelnika policijske postaje Jastrebarsko Tomislava Bašteka, te predstavnike braniteljskih udruga i sve hrvatske branitelje. Direktore i ravnatelje gradskih trgovačkih društava, turističke zajednice, ravnatelje ustanova i predstavnike županijskih službi, predstavnike vatrogasne zajednice grada Jastrebarskog, vatrogasaca, udruga, lovaca, naših umirovljenika na čelu sa Stipom Bučarom, mjesnih odbora i gradskih četvrti. Isto tako pozdravljamo i gospodarstvenike i obrtnike na čelu s predsjednikom udruženja Sašom Krljanom i naše sjajne vinare. Sportaše, među kojima je jaskanski zlatni olimpijac Josip Glasnović, te sportske djelatnike i zajednicu. Naravno, tu su i gradski suradnici, djelatnici, predstavnici medija i na samome kraju pozdravimo i naše današnje domaćine, zamjenicu gradonačelnika grada Jastrebarskog, Nikolinu Ribarić, predsjednika gradskog vijeća Leona Bastašića i gradonačelnika Zvonimira Novosela. A sad jedan veliki, veliki pljesak za sve njih. Hvala vam lijepa. Već sam spomenuo na početku kako je ovo bila radna godina za Jastrebarsko, a i za svakog napornog rada stoji rezultati. Nastavit ćemo onda sjednicu radno i navedimo ključne projekte tekuće godine. Ulaganja u infrastrukturu započeli smo velikim projektom sanacija gradskih prometnica. Ako ste koji put zbog naših radova morali putovati koju minutu duže, znajte da će vam se to vrijeme vratiti kroz brzu protočnost prometa u godinama koje dolaze. Na području Jastrebarskog ove godine izvedeni su radovi na sanaciji brojnih ulica, sve iz sredstava Fonda solidarnosti Europske unije. U sklopu projekta sanirano je više od 50 km prometnica, u što je ukupno uloženo više od 12 milijuna eura. Za radove na sanaciji klizišta u Prodin Dolu, grad Jastrebarsko ostvario je sredstva iz Fonda solidarnosti Europske unije. Iz isluge fonda sanirano je i klizište u naselju Prilipje, koje je aktivirano uslijed potresa u prosincu 2020. godine. Kažu da bez vode nema života, stoga nam je posebno zadovoljstvo najaviti kako je uspješno završen najveći infrastrukturni projekt u povijesti Jastrebarskog. Projekt poboljšanja vodno-komunalne infrastrukture aglomeracije Jastrebarsko, najveća investicija u povijesti grada, uspješno je priveden kraju. Stanovnici Jastrebarskog i okolice dobili su cjelovitu vodoopskrbnu mrežu, pouzdan sustav odvodnje te uređaj za pročišćavanje otpadnih voda baziran na naprednom trećem stupnju pročišćavanja. A spuštanjem uređaja u rad krenuo je i proces priključivanja svih novih korisnika na novoizgrađenu kanalizacijsku mrežu. A uz vodu za život je neophodno i svjetlo, pa stoga Fiat Lux i bi svjetlo. Nova javna rasvjeta u cijelome gradu i svim gradskim naseljima na području grada Jastrebarskog proveden je veliki projekt zamjene svih svjetiljki javne rasvjete energetski učinkovitim LED svjetiljkama. A ovaj se projekt financira energetskim uštedama. Prometna će povezanost biti bolja i za one naše sugrađane i sugrađanke koji preferiraju javni prijevoz nad limenim ljubimcima. Realizacijom velikog infrastrukturnog projekta Hrvatskih željeznica, modernizacijom i gradnjom prve dionice željezničke pruge Zagreb-Rijeka i Jastrebarsko će dobiti novu željezničku prugu. Nismo naravno zaboravili ni one kojima je za prijevoz dovoljan samo komad daske. Naime, u poštanskom se sandučiću jednoga dana našlo pismo oslovljeno na gradonačelnika, koje je potpisalo 12 mladih iz Radničke ulice s inicijativom izgradnje skate parka. On je u ovoj godini otvoren, a osim skate parka, investicija je uključila i dječje igralište te uređenje hortikulture, pješačkih staza i urbanu opremu. Uz ranije spomenute vodu i svjetlo, treći neophodni sastojak životne smjese je naravno zrak, i to onaj čisti zrak. Grad Jastrebarsko može se podičiti dobrom kvalitetom zraka, no kako bi to ostalo tako, važno je pratiti sve promjene.
Sustav za informativno praćenje kvalitete zraka novo je i zeleno pametno rješenje Jastrebarsko. Nastavlja se i s uređenjem perivoja dvorca Erdedi, zelenog srca grada, u kojem se uređuje šetnica Bijelog bora i uređuju se pješačke staze. U zdravo tijelo oduvijek je išao i zdravi duh, pa smo u protekloj godini imali čitav niz kulturnih projekata od kojih ovdje danas izdvajamo samo najvažnije. Najzahtjevniji gradski projekt, obnova dvorca Erdedi, obilježilo je 2023. godinu. Stari Ljepotan u samom centru grada prolazi kroz iznimno kompleksan proces obnove. U dvorcu će se nakon obnove smjestiti posjetiteljski interpretacijski centar, kulture, povijesti, glazbe. U tijeku je obnova još jednog kulturnog bisera u samom centru Jastrebarskog, zgrade Gradskog muzeja. Riječ je o potresnoj obnovi zgrada javne namjene, a sredstva za obnovu muzeja osigurala je Zagrebačka županija. I naši su župnici, osobito Filip Marić i Stjepan Halužan, pokazali veliku brigu za crkvene objekte, za što su također povukli europska sredstva. Na radost vjernika, uspješno su završeni radovi na konstruktivnoj obnovi crkve Svetog Nikole i kapele Svetog Duha u Jastrebarskom, crkva Svetog Pavla u Pavlovčanima, kao i crkve u Desincu i na Pleševici, a u rekonstrukciju ide i crkva u Svetoj Jani. A nakon što napojimo dušu, nikako ne smijemo zaboraviti napojiti tijelo, ipak je u vinu istina, kako se kaže, in vino veritas. Uoči 30. jaskanskih dana, vina Pleševički su vinari najavili prvu hrvatsku cestu pjenušaca. Upravo Pleševica, kao najmanja, ali najperspektivnija vinska regija, s ponosom će podići ljestvicu i pružiti posjetiteljima priliku za uživanje svim posjetiteljima. Dame i gospodo, sada pozivam predsjednika gradskog vijeća, Leona Bastašića, da nam održi zdravicu ili možda govor. Leone, molim vas, čekamo vas ovdje na pozornici. Vas lijepo molim, jedan veliki, veliki pljesak za njega. Poštovane dame i gospodo, poštovani uzvanici, drage jaskanke i jaskanci. Prošla je još jedna godina, a mi smo se ponovno okupili na istom mjestu s istim povodom. Dobar dio vas bio je ovdje i prošle godine, vjerojatno i godinu prije, a nekima ovdje svi prsti na rukama nisu dovoljni da bi izbrojali koliko puta su slušali nas ili one prije nas kako govore s ove pozornice. Ne znam jeste li se ikad pitali zašto ljudi slave rođendane. Ljudi bi rekli radimo od kada znamo za sebe. Ali ima tu puno više pozadinskih i važnih razloga koji barem javno ostanu zanemareni. Svima nama rođendan je prilika da sagledamo ono što smo bili, ono što jesmo i ono što želimo postati. Često je taj krug misli pun emocija, nekad pozitivnih, a nekad u tom krugu završe i manje lijepe misli. Rođendan je podsjetnik da smo stariji i da svake godine korak po korak naše mjesto na ovom svijetu ostavljamo nekom drugom. Iako s godinama dolaze vrijedne uspomene, nezaboravna sjećanja i teško skupljeno iskustvo, nitko ne voli pomisao da stari. Kad govorimo o jednom gradu i rođendanu grada, pravila su ipak malo drukčija. Grad stari, a u isto vrijeme rađaju se novi klinci koji ga pomlade. Grad ima životno iskustvo, puno veće od svih nas, ali opet netko od nas pogriješi, pa je i grad kriv. Grad je svoje odškolovao, a svako jutro na desetke torba kreće u školu. Neki putuju u Jasku na posao, neki putuju iz Jaske na posao. Neki su se priženili u Jasku, a neki će se tek vratiti. Jaska je stara više od 700 godina, ali Jaska je i mlada. Zahvaljujući košarkaškom klubu, prije 40 godina počela se igrati košarka i bacati lopte. A baca se i danas, samo novija. Ivan Smolčić poklonio je godine Jaski radeći za desetak udruga, a danas nam je svima pozitivan primjer. Branko Makđinski je nesebično čak 150 puta dao krv za druge. Naši lovci čuvaju jaskansku prirodu i promiču lovstvo već 100 godina. Da nema Mladena Lončarića i njegovih kolega šahista, šah bi možda u Jaski danas bio zaboravljen. Skoro svaka kuća u Svetoj Jani imala je jednog nogometaša koji je imao gdje igrati nogomet, zahvaljujući ovom nogometnom klubu. A Josip Kunović, iako većinom posluje u Zagrebu, proizvodnju drži baš u svom gradu, u Jaski. Bernard Korak, koji je doveo jednu posebnu zvjezdicu Jasku,
za koju nikad nismo mislili da će biti baš ovdje, a mnogi je nemaju. I na kraju Zvonimir Tomac, koji je stvorio jednu od najvažnijih vinarija u cijeloj zemlji i svake godine upravo u Jasku je vraćao medalje za svoje pjenošce. Ima se ovaj grad čime ponositi. Imaju se naši ljudi na što osvrtati. Čuti ćete danas još puno toga, već ste čuli. Ceste, projekti, velika dostignuća i velika djela. Sve je to Jaska. Čestitam svima nagrađenima na nagradama koje će danas primiti. Čestitam obitelji Tomac i žao mi je što gospodin Zvonimir ne može osobno vidjeti našu zahvalnost. Upravo velik broj okupljenih članova njegove obitelji i vinara koji su od njega učili pokazuje nam kako su čovjeku od svih svjetskih nagrada ipak najvažnije one koje je zaslužio doma, među ljudima koji su mu najveća podrška, ali često i kritika. Neka tako raspoloženje i dalje vlada našim gradom. Raspoloženje u kojima smo jedni drugima suradnici i podrška, ali i dobronamjerna kritika koja nas gura naprijed. Sa željom da svi zajedno i dalje pomičemo granice i čvrsto koračamo u budućnost, ali ostanemo i dalje u svom srcu mali, skromni i svoji, čestitam svima vama dan našeg grada Jastrebarskog, čestitam vam dan naše Jaske. Hvala. Ovo nije slučajno, Leone, ovo što se događa, ovo je gradonačelnik naručio, tako da završiš govor, što prije, može. To je naručio, da. E sad, kako najaviti sa čovjeka koji će doći na pozornicu? Mogli bi govoriti toliko komplimenata na njegov račun, toliko je stvari pokrenuo u ovome gradu, ali ovo je zadnja informacija, friška informacija. Naime, zabolila su ga leđa, ne biste vjerovali, od toliko posla koliko je napravio. Isto tako, danas imao strašan problem sa štucanjem. Jel vjerujete to? Zato što ga stalno neko spominje. Neko po dobrome, neko po lošome, a mi ga čekamo ovdje na pozornici, gradonačelnik Zvonimir Novosel, dajte jedan veliki pljesak za njega. Hvala Duško, štucanje je prošlo, hvala Bogu, a kičma još uvijek malo drži, ali imam dobre ove medicinske skrbi, tako da izdržat ću, nadam se. Dragi prijatelji Jaske, dobro nam došli. Ne znam da li znate, vjerojatno i znate, ali mi smo jedan od rijetkih, a možda jedini grad koji ima nadimak. Nitko naš grad ne naziva Jastrebarsko. Za nas to je naša Jaska. Naš dom, naš ponos, mjesto gdje su rođeni naši djedovi i gdje se rađaju naša djeca. Posao koji radim zajedno sa svojim suradnicima i sugrađanima nije posao za jednog čovjeka. Jedan čovjek ne može izmijeniti lice grada i nikada nikako zasluge ne mogu pripasti pojedincu. Ovaj grad dao je mnoge zaslužne ljude, od kojih ćemo danas nekima od njih dodijeliti priznanja za njihov trud i njihov doprinos našoj Jaski. Neki od njih, nažalost, više nisu sa nama. No život je takav, sa svojim počecima i završecima, ali ono što iza tih ljudi ostaje, ostaje kao vječni doprinos svima nama koji živimo, ali i generacijama koje će tek doći. Ovaj grad čine uspješni sportaši, i pojedinci i kolektivi. Čini ga svi koji djeluju u kulturi, u vatrogastvu, lovstvu, brizi za najmlađe, umirovljenike, ranjive skupine. Čini ga poduzetnici koji stvaraju dodane vrijednosti i što je najvažnije, zapošljavaju, odgajaju i stvaraju ljude koji su preduvjet da naš grad živi i da se i dalje razvija. Od sveg srca im svima hvala. Ali ovaj grad čine i mali, često nepoznati, samozatajni ljudi, ali svaki od njih dio je srca naše Jaske i ona bez njih bila bi tek predgrađe, samo mjesto na karti lijepe nam naše. Ali upravo zahvaljujući njima, Jaska postaje, Jaska ostaje i pretvara se u mjesto u kojem se voli i želi živjeti. Svaka je godina nekih pobjeda, nekih uspjeha, postignuća i iskoraka, no svaku godinu prate i poneki propusti, nedovršeni projekti, možda i propuštene prilike. Nije naš doseg našeg grada savršenstvo i nešto superiorno i najbolje,
Ali najvažnije, najvažnije je raditi za naš grad iskreno, s ljubavlju, sa žarom, a sve one koje smo možda i ponekim potezom razočarali ili ne ispunili njihova obećanja, daj im riječ da nisu zaboravljeni i da za sve postoji vrijeme u kojem će ipak uvidjeti da vodimo računa o svima i o svemu što je pred nama. Naš posao nikada ne prestaje. Stalo nam je do svakog kutka naše Jaske, ima još puno toga za odraditi, ali ima i dana pred nama. Moramo samo vjerovati jedni u druge i uspjesi neće izostati. Iako ova sjednica, za razliku od nekih prošlih, nije posvećena obnovi našega dvorca, najvrijednijeg dragulja u samom srcu naše Jaske, ne mogu a ne osvrnuti se i na taj, neću ga nazvati projektom, nego snom svakog Jaskanca, da nam zasija u punom sjaju kakvog zaslužuje i kakav svi očekujemo. Na putu do ostvarenja tog cilja, vjerujte, dogodile su nam se vjerojatno sve moguće i nemoguće prepreke, izazovi, situacije u kojima bi mnogi na našem mjestu odustali od nastavka tog posla. No moj posao, naš posao, nije odustajanje. Nakon nekoliko mjeseci borbe s procedurama, novim projektiranjima, novim smjernicama konzervatora i struke, te želje, iskrene želje da obnovimo dvorac, ne za sutra i ne kratkoročno, nego za sljedećih 5 stoljeća, ponosno vam najavljujem intenzivni nastavak njegove obnove koja kreće već ovih dana. Na tom putu trebat ćemo još puno potpore i razumijevanja i županije i države i svih vas, ali kročimo prema cilju odvažno i bez kolebanja, jer imamo samo jedan cilj. Obnovljen dvorac, prepun sadržaja za sve vas u jednom od najljepših parkova Hrvatske, u gradu koji zovemo domom. Često obilazim Hrvatsku, gradove, općine, županije, svih kolegica i kolega gradonačelnika, načelnika, i ono što primjećujem da često jedni drugima možemo biti uzori, učitelji, ali i učenici. Jer svatko od njih, svatko od nas u nečem prednjači. I puno možemo jedni od drugih naučiti. I u zadnje vrijeme, moram vam priznati, zaista primjećujem tu dobronamjernost, razmjenu iskustava i pomoći i savjete kad je to potrebno. Drago mi je da su mnoge i mnogi od njih danas ovdje. Mogu ih iskreno nazvati svojim prijateljima. I to neovisno o političkim predznacima, jer iza stranačkih dresova uvijek i svugdje stoje ljudi. A ljudi su ono na čemu počiva naše društvo. Ne mogu ne spomenuti i ponovni dolazak predsjednika Republike Zorana Milanovića na tradicionalnu diplomatsku berbu ove godine u vinariji obitelji Kolarić. Ne dolazi on ovdje zbog mene, zbog nas. On dolazi ovdje upravo zbog svih tih vrijednih obitelji kojima svake godine iskaže toliko važnu podršku i povjerenje i na jedinstven način ukazuje i promovira našu vinsku tradiciju koju svakog dana ima i koja svakog dana ima sve veći značaj. I moram sada spomenuti još jedno ime. Zvonimir Tomac. Čovjek koji je prerano otišao, a prekasno dobio priznanje za sve ono što je kao čovjek ostavio, kao trag, ne samo u vinima svoje obitelji i našeg Pleševićkog vinogorja, nego, što će mu danas priznati mnogi, postavio neke staze koje danas slijedi njegov sin Tomislav sa svojom obitelji, ali na taj put uključuju se svi naši vinari, ali i vinari i puno šire od same Pleševice, pa i Hrvatske. Ne umanjujući čestitke svim ostalim nagrađenima, posebnu, iskrenu zahvalu iskreno upućujem Zvonku, čiji je prerani odlazak rastužio sve, ali u isto vrijeme ispunio nas je ponosom koji će ostati zapisan u položajima ovih teroara, suncem okupanih vinograda i vina koje nema konkurencije jer je naše, jaskansko, drugačije, posebno i za nas pomalo i sveto. I za sam kraj želim vam izreći još samo jednu misao. Dan grada nije samo jedan dan u godini.
Dan grada je svaki dan u kojem živi naša jaska. Ovaj dan je samo jedan dan u godini u povijesti koja traje više od 7 stoljeća, kad se spomenemo svega što nam jaska pruža, a to je mjesto našeg odrastanja, našeg života, naših uspona i padova, i zato čestitam vam svima našu jaskansku priču i veselim se godinama pred nama u kojima ćemo slaviti neke nove uspjehe i pobjede. Hvala vam svima od srca na dolasku i podršci. Hvala. Hvala lijepa gradonačelniku Jaske, gospodinu Novoselu. Možete se pripremiti, treba će sad zasukati rukave, morat ćemo dodijeliti sva ova priznanja, sve ove nagrade, pomoći će vam i predsjednik gradskog vijeća, gospodin Leon Bastašić. No, prije nagrada, znamo da Jastrebarsko uvijek stvari radi na svoj specifičan način. And now the end is near, and so I face the final curtain. My friend, I'll say it clear, I'll state my case, which I'm certain. I've lived life as fool, I traveled east and every highway, oh, and more, much more than this, I did it my way. Regrets, I've had a few, but then again, too few to mention. I did what I had to do, and so it's true, without exception. I plan each added course, each careful step along the byway. Oh, and more, much more than this, I did it my way. Yes, there were times sure you knew, when I've been more than I could chew, but through it all, when it was done, I ate it up and spit it out. I faced it all, and I stood tall, and did it my way. And cried, I had my fill, my share of losing, and now, as tears subside, I find it all so amusing, to think I did all that, and may I say, not in a shy way.
Naša nova zvijezda u nastajanju, Bruno Rački, dajte molim vas još jedan veliki pljesak za ovog sjajnog mladog čovjeka. My Way, ta predivna pjesma, ovoga puta ovo je bila Elvisova verzija pjesma, ako se ne varam, ili tako, koju je Bruno ovdje izveo. Možda je najbolji uvod u dodjelu nagrada. I gradonačelnika i predsjednika vijeća molim da dođu ovdje da mi pomognu oko priznanja i nagrada. Oni će nam se pridružiti ovdje na pozornici, a već s prvom dodjelom krećemo onako baš udarnički, naime nagradu grada Jastrebarskog. Dobiva poduzetnik Josip Kunović, vlasnik tvrtke Elektrokovina Lighting. Osim razvoja gospodarstva, nastoji donacijama uvijek podržati aktivnost udruga, vatrogasaca, ustanova, a među poslovnim partnerima posebno promovira Plešivicu i plešivičke vinare. Nagradu će preuzeti kći Barbara Lukšić. Dajte, molim vas, jedan veliki, veliki pljesak. Sve čestitke gospodinu Josipu Kunoviću, svima njegovim zaposlenim u tvrtki Elektrokovina Lighting. Jedna zajednička fotografija, Barbara, ako može. Evo ovako. Da naši kolege odrade svoj dio posla. Hvala vam lijepa. I Barbaru ćemo pljeskom ispratiti iz pozornice. A naš idući dobitnik je višegodišnji dobrovoljni davatelj krvi, gospodin Branko Magđinski. Jedna doza krvi spašava 3 života, a s ukupno 150 darivanja Branko Magđinski spasio je 450 života. Branko Magđinski umirovljeni je časnik Hrvatske vojske i dragovoljac Domovinskog rata, te iznimno društveno aktivan građanin. Nagradu preuzima njegova kći Renata Magđinski. Molim vas lijepo. Cvijeće i jedna zajednička fotografija i Renata, siguran sam da će svom ocu prenijeti naše čestitke i ovaj pljesak koji je zasluženo dobio ovdje na pozornici. Hvala lijepa. E, a kako najaviti sljedećeg dobitnika kada je on pravi renesansni čovjek sa 100 hobija i interesa? Dobitnik nagrade grada Jastrebarskog, Ivan Smolčić. Svojim djelovanjem u kulturi, sportu, vatrogastvu Ivan Smolčić ostavio duboki trag i dao veliki značaj Jastrebarskom. Više od pola stoljeća djeluje u DVD-u Jastrebarsko, kao i u lovačkom društvu Kuna i Svetkovića. Istaknuo se i u sportu, nogometu, planinarstvu, ribolovu te kulturi, gdje djeluje danas kao predsjednik KUD-a umirovljenika Jastrebarsko, koji je ove godine proslavio punih 30 godina djelovanja. Lijepo molimo gospodina Ivana Smolčića da nam se pridruži na pozornici. Evo i priznanja, evo i statue, evo nam i zajedničke fotografije. Dobitnik nagrade grada Jastrebarskog, Ivan Smolčić. Dajte još jedan veliki pljesak za ovog sjajnog gospodina kojeg smo još puno, puno dulje mogli najavljivati i čitati obrazloženje nego što jesmo. I ptice na grani, da ne kažemo jastrebi na grani, znaju kako je jastrebarsko ime dobilo po jastrebarima, uzgajivačima tih plemenitih lovnih ptica. Tu više stoljetu tradiciju lova u našem kraju ponosno nastavlja Hrvatsko lovačko društvo Jastreb. Hrvatsko lovačko društvo Jastreb u ovoj godini obilježava puno stoljeća od svog utemeljenja. Posebnu pažnju društvo posvećuje uzgoju i zaštiti divljači, očuvanju staništa, promoviranju lova i lovstva. Pozivamo predsjednika društva, gospodina Slavoljuba Mačićeva, da preuzme nagradu. Evo je statue, također i priznanja. Jedna fotografija da nam ostane negdje tamo u albumu za jedno lijepo sjećanje. I jedan pljesak koji ćemo gospodina ispratiti iz pozornice i sve čestite Hrvatskom lovačkom društvu Jastreb. I naš sljedeći dobitnik nagrade često se druži s lovcima, ali s konjima i kraljevima i kraljicama. On je tajnik šahovskog kluba Jastrebarsko, gospodin Mladen Lončanić.
Istaknuti je sportski djelatnik, ljubav prema šahu naslijedio je oca, a šahom se bavi još od osnovne škole. Funkciju tajnika šahovskog kluba Jastrebarsko obnaša još od 1972. godine, gdje daje svoj puni doprinos kroz organizaciju događanja, prenošenje strasti prema šahu na mlađe generacije. Molim vas, veliki pljesak za gospodina Mladena Lončarića. Sve čestitke i svima u šahovskom klubu Jastrebarsko. Evo nam i zajedničke fotografije i naravno i vašeg pljeska, naravno. Sve čestitke od srca. A sada nam slijedi najvažnija sporedna stvar. U ime nogometnog kluba Sveta Jana nagradu će preuzeti predsjednik kluba gospodin Mio Severinac. Početkom 70. godina prošloga stoljeća u Svetojanskom se kraju rodila je ideja o osnivanju nogometnog kluba koji bi okupljao mlade i potencirao društveni život mjesta. Klub uspješno djeluje još od 1973. godine, punih 50 godina, čime se ponose svi stanovnici kraja. Nogometni klub Sveta Jana, Mio Severinac. Sve čestitke i puno uspjeha i dalje nogometnom klubu Sveta Jana. Evo, kolege su odradile svoje fotografiranje, ovo službeno. Naš pljesak od srca ide gospodinu Severincu i nogometnom klubu Sveta Jana. A nastavit ćemo i dalje u sportskom tonu. U ime košarkaškog kluba Jaska nagradu preuzima predsjednik kluba gospodin Karlo Radošević. Naime, košarkaški klub Jaska osnovan je još 1983. godine od kada uspješno djeluje i promovira sport u Jastrebarskom. Iza njih je niz priznanja za sam klub i njihove članove kojih je unatrag 40 godina kroz klub prošlo više od 800. Sve čestitke košarkaškom klubu Jaska. Molim vas pjesak za gospodina Karla Radoševića. Puno uspjeha i dalje košarkaškom klubu Jaska. Nakon godišnjih nagrada vrijeme je za posebno priznanje gradonačelnika i ovoga puta bismo mogli parafrazirati onu poznatu rečenicu: mali korak za čovjeka, velik za turizam, Plešivice i čitavog kraja. Naime, svoj dugogodišnji san, ali san cijele Plešivice, Bernard Korak je u 2023. godini uspio ostvariti. Donio je restoran obitelji Korak, ali i svome kraju prvu Michelinovu zvjezdicu. Za Republiku Hrvatsku to je 11. zvjezdica po redu, no za Jastrebarsku Plešivicu svakako najsjajnija. Važno je napomenuti kako je obitelj Korak zaslužila i zelenu zvjezdicu namijenjenu restoranima koji njeguju održivu i ekološki usmjerenu gastronomiju. Nakon svih uspjeha, Bernard je proglašen šefom 2023. godine, što iznova potvrđuje njegovu kvalitetu i predanost. Gospodin Korak se u posljednji trenutak zbog zdravstvenih razloga ispričao, neće moći doći, nagradu ćemo mu uručiti naknadno, ali vas lijepo molim jedan veliki, veliki pljesak za njega. Hvala vam lijepa. Sunčana, hladna zimska nedjelja. Probudila je toga jutra Pleševičke vinograde kojim je odjeknula najtužnija vijest. Napustio nas je Zvonimir Tomas, istinska veličina Pleševičkog i hrvatskog vinarstva, skroman i velik u toj svojoj skromnosti. Zvonimir Tomas svojim je radom i trudom poveo Pleševicu na put na kojem je postala prava vinska regija. A uz njega su rasli i drugi vinari čiji se uspjesima uvijek veselio. Danas je ime obitelji Tomac sinonim za kvalitetu, a svoja ekološka, čista i iskrena vina predstavljaju diljem svijeta. No, najsnažnije sjećanje na Zvonimira Tomca ostaće tamo gdje je i ostavio najveći trag, u obiteljskom podrumu, u vinogradu, na obroncima Pleševičkih amfiteatara, u vinarijama njegovih prijatelja i učenika. Nagradu za životno djelo ove godine dobio gospodin Zvonimir Tomac, a u njegovo ime nagradu preuzima sin Tomislav Tomac.
Tomislave, zamolit ću vas da dođete ovdje za govornicu u ime svih nagrađenih večeras, da se zahvalite i čestitke i vama. Ja se ispričavam malo na emocijama, ali to je tako u životu. Poštovani gradonačelniče, poštovana zamjenice gradonačelnika i predsjedniče gradskog vijeća, pripala me izrazita čast da vam se obratim u ime nagrađenih, a prije svega bih se htio zahvaliti u svoje osobno ime i u ime moje obitelji na svoj podršci što ste nam dali u našim najtežim trenucima. Nikad to nećemo zaboraviti i samo ovoga želim reći jedno veliko hvala na svim vrstima podrške, emotivno i da tako ovoga se vodi briga da se ne zaboravi ono što je moj otac dao ovome kraju. A sad bi se obratio ime svih nagrađenih. Roditi se u Jaski, tu provesti djetinjstvo i školovanje. Kao mladi čovjek izlaziti i družiti se sa prijateljima. Zaljubiti se, baviti se sportom ili samo uživati u šetnjama ovim našim jaskanskim krajem, ja smatram privilegijom. Osnovati obitelj, baviti se poslom kojeg voliš, biti koristan za svoju zajednicu i pružati primjer pozitivnog i poštenog je nešto što nosi sreću i zadovoljstvo. Kada netko u tvojoj sredini prepozna tvoj rad i angažman, to te čini izrazito ponosnim. Raditi na napretku grada, donositi pozitivnu energiju sa svim novim projektima koji su u tijeku ili se tek planiraju, to je obaveza svih nas pojedinačno, a najviše vas koji ste na čelu grada. U to ime želim vam sve najbolje i čestitam na dosadašnjim ostvarenjima. A na kraju hvala vama koji ste nominirali današnje dobitnike priznanja i vama koji ste to odobrili i potvrdili. Hvala od srca u ime svih dobitnika i svima nama čestitam dan našeg grada. Hvala. Hvala lijepa. Hvala lijepa gospodinu Tomislavu Tomcu na ovim riječima u ime svih nagrađenih. Zamolit ću još jednom da dođu svi nagrađeni ovdje na pozornicu za jednu skupnu fotografiju. Neka nam ostane jedna lijepa uspomena na ovu današnju svečanu sjednicu. Evo, ima dovoljno mjesta, možemo još malo. Evo, naši kolege fotografi će namjestiti kadar ovaj. E, kako smo ih pljeskom lijepo nagrađivali kad su dolazili na pozornicu, tako ćemo ih pljeskom ispratiti iz pozornice. I još jednom sve čestitke svim ovogodišnjem laureatima. A za sam kraj ove naše sjednice ostavili smo ono čemu se svi gosti uvijek najviše vesele, a to su govori uvaženih gostiju. Ove godine u ime načelnika i gradonačelnika obratit će nam se gradonačelnik grada Kastva, Matej Mostarac. Gospodine Mateja, lijepo molimo da mi se pridruži ovdje na pozornici. Evo ga dolazi. Dajte, molim vas, jedan pjesak za njega u ime svih gradonačelnika, u ime svih načelnika koji su večeras ovdje s nama. Hvala lijepa. Naravno, morali smo propustiti sve nagrađene. Dragi Jaskanke, dragi Jaskanci, ugodno je biti ovdje i s obzirom da govorim u ime svih ovih kolegica i kolega koje su na uvodu nabrajali, time je čast veća i želim se s ove pozicije zahvaliti, ali ne za poziv, nas ne trebate zvati, mi sami dođemo, a kao što je i Leon rekao, i dolazit ćemo ovdje
jer je stvarno ugodno i ima se što vidjeti. Ali zato zahvala ide za ono nešto što je Zvonko govorio, a to je ta suradnja koju mi međusobno imamo, jer je činjenica da svi mi se nalazimo i nađemo u situaciji kad treba donesti odluku, kad treba riješiti neki izazov, kad treba odgovoriti na neki problem i često budemo sami prepušteni sebi. Međutim, u tim trenucima mi često nazovemo Jasku, Zvonka, Nikolinu, Leona, da kažu i da pitaju, da saznamo kako su to oni riješili, jer često puta i mišljenja sam da ne treba izmišljati toplu vodu, nego neko je negdje uvijek nešto dobro napravio, a vi u Jaski često to puta napravite. Tako da hvala na toj suradnji, hvala na mogućnosti da međusobno učimo i da onda svi skupa, ono što je najvažnije, činimo svakodnevicu naših građana boljom, ljepšom i svakako ugodnijom. Pametniji od mene su rekli da je 19. stoljeće bilo stoljeće carstva, 20. stoljeću da su vladale nacije, a da upravo u 21. stoljeće će biti stoljeće gradova. Danas se puno više ljudi poistovjećuju sa gradom u kojem žive. Svi živimo u našoj Hrvatskoj, ali ćemo uvijek ponosno reći da smo iz Jaske, Ogulina, Raba i svih ovih kolega koje ovdje vidimo. A možda najviše zašto je tome tako se iščitava iz govora gospodina Tomca, koji je u kratkim jednostavnim rečenicama opisao zašto i kako je ugodno živjeti u nekom gradu i koliko se to od djetinjstva do kraja života veže uz mjesto u kojem živite. Drugo je vjerojatno ova ekipa na početku, mala alegorija ovih radova, jer je činjenica da danas u ovo vrijeme kad smo pred ovim europskim projektima nikad se više nije gradilo, ali naravno nikad ni teže nije bilo nešto napraviti, ali činjenica da se upravo na gradovima i u gradovima događaju najveće promjene koje građani osjete i zato je jako važno da decentralizacija i sredstva sve više idu ka tim gradovima, ovakvim gradovima i da onda oni rade sve ovo što se ovdje u Jaski radi. Na kraju, naravno, čestitka laureatima, bez kojih većine ovog ne bi bilo. Čestitke zato što su dali više od sebe nego što je trebalo i vjerujem da kad ih je nagradila njihov grad, njihova zajednica, je vjerojatno i najdraže i najslađe. Ali svakako čestitka i toj zajednici i tom gradu koji je prepoznao najbolje među sobom. Još jednom svima veliko hvala i ja se evo nadam da ću za kraj možda moći ono što Zvonko često radi, a to je da kad god nakon ovog mokotrpnog posla kojeg radimo, izazovnog posla, se nađemo u bilo kojem restoranu u Hrvatskoj, on uvijek kaže dajte nešto iz Jaske i svaki konobar ga razumije. Živjeli iz Četvrtna vaš grad. Hvala gradonačelniku Kastva, Matiju Mostarcu, na ovim lijepim riječima. U ime Zagrebačke županije nekoliko prigodnih riječi reći će nam zamjenik župana, gospodin Ervin Kolarec. Poštovane dame i gospodo, čast mi je i zadovoljstvo pozdraviti vas u ime Zagrebačke županije i našeg župana gospodina Stjepana Kožića. Pozdravljam ovdje prisutnog saborskog zastupnika gospodina Grbina, pozdravljam sve gradonačelnice, gradonačelnike, načelnike i načelnice. Naravno, pozdravljam ovdje i uvažene vijećnike županijske skupštine, Nadicu Žužak, gospodina Pavlakovića, Klemenića i gospodina Zmajlovića. Evo na samom početku koristim priliku svim žiteljima, a njih je ovdje 14.500 raspoređeno u 58 naselja i dvije gradske četvrti, čestitati vaš dan, dan grada Jastrebarskog. Kao što smo mogli čuti od uvaženog predsjednika vijeća i vašeg gradonačelnika gospodina Novosela, ovdje se radi, ovaj kraj i ovaj grad se razvija, a u tom razvoju itekako pomaže i naša Zagrebačka županija. Spomenut ću samo neke velike projekte koje provodimo, koji su u tijeku ili će biti provedeni, a to je da naša
Naš ŽUC, Županijska uprava za ceste, ima povijesno ulaganje na području županije od 87 milijuna eura iz Fonda solidarnosti Europske unije. Upravo iz tog paketa ovdje u Jastrebarskom se ulaže 4 milijuna 340 tisuća eura za sanaciju klizišta, županijskih i lokalnih cesta. Naravno da se grad Jastrebarsko javio i na javni poziv Zagrebačke županije što se tiče obnove od potresa, javnih zgrada i sakralnih objekata, i tu su neki radovi već provedeni, neki su u tijeku, neki će biti provedeni, i tu je vrijednost radova 2 milijuna 150 tisuća eura. I treću stvar koju ovdje večera želim spomenuti, nakon odluke vašeg gradskog vijeća da nam donirate zemljište ovdje u Jastrebarskom, to je usvojila Županijska skupština, prionirali smo poslu, napravili idejno rješenje, predali to prema resornom ministarstvu i nedavno smo dobili potvrdan odgovor i Zagrebačka županija će ovdje uz pomoć, 100%-nu pomoć oko financiranja, prijaviti novu školu i školsku sportsku dvoranu, a financirat će se sve to iz Nacionalnog plana oporavka i otpornosti. Mislim da su to dobre vijesti, da ćemo svi zajedno i naše Jastrebarsko i Zagrebačka županija brigom o mladima, ali svim ostalima i ostalima ići dalje prema naprijed i da će ovo mjesto, ovaj kraj i županija biti i dalje poželjno mjesto za življenje kako mladih obitelji, tako i svih ostalih. Čuli smo ovdje da je društveni život izuzetno bogat u Jastrebarskom, pa koristim priliku i sportašima, vatrogascima, kulturno-umjetničkim društvima zahvaliti na svemu što čine za društvenu zajednicu. Oni u principu stvaraju dodatnu vrijednost i grada Jastrebarskog i naše Zagrebačke županije. Želim istaknuti da imamo izuzetno kvalitetnu suradnju sa Vladom Republike Hrvatske i vjerujem da ćemo svi skupa, i Vlada Republike Hrvatske i Zagrebačka županija, gradovi i općine, i dalje raditi na razvoju našeg Jastrebarskog i naše Zagrebačke županije. Na kraju, od srca čestitam svim laureatima koji su utkali sebe, koji su dali doprinos u kulturnom, sportskom i društvenom životu ovoga kraja. I svima vama koji ste ovdje danas prisutni i vašim obiteljima želim puno sreće, zdravlja i uspjeha kako na privatnom, tako i na poslovnom planu, a na tom putu neka nas čuva i prati dobri Bog. Živjeli. Hvala lijepa gospodinu Kolarcu na njegovim riječima. I obećajemo, ovo je posljednji govor večeras. Ispred Hrvatskog sabora obratit će nam se uvaženi zastupnik gospodin Peđa Grbin. Hoćete držati ili? Mislim da je dovoljna visina. Hvala Zvonku, hvala Leonu što ste me pozvali. Svim Jaskankama i Jaskancima želim sretan rođendan, želim im sretan dan njihovog grada. Duško prije kad je nešto govorio, potaknuo me da spomenem jednu od najčešćih situacija kada se sjetim Zvonka. Duško je rekao da su Jaskanke i Jaskanci zbog brojnih stvari koje su se ovdje radile, onih 50 km cesta koje su se gradile iz fondova Europske unije, morali biti malo strpljivi. Ali nisu samo Jaskanke i Jaskanci. I mi putnici i namjernici koji naivno po ljeti pokušavamo skrenuti sa autoceste i izbjeći onu gužvu, često smo znali zapesti u Jastrebarskom i onda bi se sa srećom u srcu prisjetili Zvonka i spominjali mu sve živo i mrtvo zbog tih silnih radova koji se apsolutno svaki put kad pokušavam proći kroz Jastrebarsko i malo uštediti na vremenu nekako ispriječe ispred mene. I zato ovi tu znakovi kojima vrvi dvorana bude te ljetne uspomene na Jastrebarsko. I svaka vam čast na tome, jer to pokazuje da se radi. A ne radi se samo zbog gradonačelnika, predsjednika vijeća, radi se zbog ljudi. Ja sam siguran da su svi građani ovoga grada sretni i zadovoljni što se toliko radi, ako ni zbog čega drugoga, ono zato što će zbog 50 km novih cesta uštediti na amortizerima. Jastrebarsko je kao grad pokazalo kako se može napraviti puno više od onoga što pokazuje samo broj stanovnika.
I Zvonko je vrlo skromno spomenuo kako gradonačelnici često naši, iz naše stranke, ali i svih ostalih, razmjenjuju iskustva. Ali ja vam moram odati jednu tajnu. Zvonko je naš SDP-ov koordinator svih gradonačelnica i gradonačelnika, načelnika i načelnica, i to izglasan jednoglasno, aklamacijom. Ne samo zato što je tu 100 godina, nego zato što doista svakome, kada ga pita za savjet i mišljenje, ima što reći i pomoći. I stvari, vizije, ideje koje se provode ovdje u Jastrebarskom, pa reći ću to iskreno, korak su ili dva iznad prosjeka Hrvatske, ako ne i više od toga. I mislim da, a zamolio me da ga ne hvalim, ali moram, i mislim da grad Jastrebarsko doista može biti zadovoljan ljudima kojima je dao povjerenje da ga vode. I zato, Zvonko, hvala ti na tvom radu i na tvom trudu, a vama, cijenjene Jaskanke i Jaskanci, još jednom želim sretan rođendan. Hvala. Hvala lijepa gospodinu Grbinu na njegovim riječima. I tako, cigla po cigla palača, govor po govor sjednica. Radno i svečano došli smo do samog kraja ovogodišnje sjednice grada Jastrebarskog. Nismo naravno došli do kraja radova. Namjera nam je u sljedećoj godini biti vrijedni, biti produktivni. Čitav niz projekata je pred nama. Nadamo se da ćete nam iduće godine biti gosti, da ćemo se zajedno osvrnuti na uspješne projekte. A kad smo započeli poslovicama, evo još jedne za kraj, tko radi, ne boji se gladi, i pozivam vas sve zajedno na skromno druženje, jedan zajednički gablec, vjerujem, zaslužili smo svi. Hvala lijepa svima, hvala lijepa na povjerenju da budem domaćin ove sjednice, vidimo se do godine.